kraju današnje emisije donosimo vam intervju sa Tihomirom Preradovićem, poznatim producentom koji zaista je radio doslovno sa svima. S njim je razgovarao Mladen Burnać. Lijepi pozdrav, dragi gledatelji. Evo nas opet u legendarnom Gold Cafeu u Zagrebačkoj Dubravi, najboljem lokalu. Sa mnom je jedan od najpoznatijih hrvatskih producenata, Tihomir Preradović. Tihomir, dobar dan. Dobar dan tebi i dobar dan gledateljima J1. Kako nastaje pjesma? Nije to samo dođe pjevač i jedanput pjeva. Prije toga mora doći ovakvom jednom majsteru da od toga nešto napravi. Tihomir, objasni našim gledateljima točno što ti radiš. Ovako, dakle, producentski i aranžerski posao kod nas uglavnom povezan. Tako da, znači, isti čovjek radi produkciju i aranžman. Aranžman je prva faza te cijele priče. Obično pjesmu autor koji piše odsvira na gitari, otpjeva ili na klaviru. Dakle, to je onako sirovo kao na nekom partiju kad netko svira. I misli da će biti hit, ali tako? Svaka je hit, jer kod nas kad god izađe neki novi album, kaže se evo novi album sa 12 hitova. Moram reći, neki dan sam čuo jako zgodno na jednom radiju, gospodična je rekla za jednog poznatog pjevača stranoga da ima puno poznatih hitova, pa sam pretpostavio da valjda postoje nepoznati hitovi, što je jako zgodno. Dakle, tako mi imamo na svakom albumu koliko pjesama, toliko hitova. Dakle, tako svaka pjesma koja dođe u ruke bilo kod producenta apsolutno postaje hit. Znači, zadatak producenta i aranžera je da od te pjesme koja je samo otpjevana i odsvirana uz klavir ili gitaru, da napravi da zvuči onako sa cijelim orkestrom, pa i da kao producent, znači, smisli prema pjevaču kojim se pjesma radi, hoće li pjesma zvučati kao narodnjak, kao zabavnjak, kao jazz, kao rock, kao heavy metal, kao dubstep. Znači, zadatak producenta, uz to i aranžera, da iz one sirove priče, iz sirovog materijala, da stvori onu priču onakvu kakvu mi čujemo na radiju ili na televiziji. Ti si u tome jako dobar, očito. Daj, recimo, s kime si sve radio do sada? Ili s kime nisi? Radio sam s Mladenom Burnačem. Pa, kao... Neke od najpoznatijih. Da, neke od najpoznatijih. Pa, eto, radio sam... Da vidiš, to se mi prešlo. Uvijek se vežem na aranžmane i na pjesme, a u biti bi se trebalo vezati uz produkciju. Idemo kronološki. Ajde, o nekim davnim vremenima sam radio prvog hrvatskog pobjednika Eurovizije, koja je istina bila dječja Eurovizija, ali Eurovizija, to je Dino Jelusić. Nakon toga sam, kad su već kod dječje Eurovizije, radio Niku Turković, koja sad trenutno studira u Londonu glazbu i surađuje sa poznatim stranim autorima, producentima. Znači, sa mnom. Radio sam dosta sa Arsenom Dedićem. Radio sam... S kim sam radio? Daj me ti podsjetiti, ti u stvari znaš bolje nego ja. Željko Bebek, radili smo zajedno na albumu. Tako je, vidiš, Željko Bebek. Radolfi, Jasna Zlokić. Sve u biti neko Željko Houdek, Žak Houdek, tako je. Da nam reci, radio si na Voice-u ovom sad. Da, evo, ove godine u prvom Voice-u, u Hrvatskoj, sam imao čast i priliku biti kao producent u Žakovom timu. To znači da sam i bio producent u pobjedničkom timu. Jako lijepo iskustvo i možda je to je jedan od dobrih primjera u stvari koji je zadatak producenta. Mi smo tu svi producenti u svim timovima dobili su u stvari mlade i dobrim dijelom neizgrađene pjevače. Ti kao producent si morao jako dobro upoznati svakog od njih, upoznati njegov senzibilitet,
što on voli, što ne voli, da bi svoj talent iskazao na najbolji mogući način. U studiju je to nekakav ekvivalent da kad radiš aranžman, kad radiš produkciju pjesme, moraš raditi tako da se pjevač jako dobro osjeća u toj cijeloj priči, jer ako se dobro ne osjeća, neće to ni moći ni prenijeti na publiku. Mu daš da nešto popije, da se malo opusti. Ako ne paziš, onda se svi jako dobro osjećaju, ali ono drugo izostade, onda se ništa ne snimi. Onda snimamo drugi dan. Da li si radio nešto za vanjske izvođače ili susjede ili nešto? Za susjede jesam, da. Evo vidiš sad, odlično, sad si me podsjetio, dao si mi šlagvort. Radio sam 2010. godine, sam imao čast i sreću raditi makedonski album koji je te godine proglašen najboljim albumom. To je album Kaliopi Poraka ili Hrvatski poruka, izdati i kod nas. U isto vrijeme sam radio i album u Sloveniji Tanje Žagar, koji je isto proglašen najboljim i najprodavanijim albumom u Sloveniji. Radio sam i sa bosanskim izvođačima, sa Marijom Šestić, sa Borisom Režakom, čuj, star sam pa onda zaboravim dosta toga. Ali isto tako radio sam i sa izraelskom pjevačicom Eden Barzilaj. Radio sam na remiksovima u suradnji sa Play One za Barbaru Tucker, američka house diva i tako. Svašta sam radio. Dobro, znači, kogod želi snimiti dobru kvalitetnu pjesmu, treba se obratiti na tvoju adresu. Ja ću im reći gdje trebaju doći. Da mi reci još... Da mi reci još, kad ti dođu pjevači pjevati, ima nekih šaljivih situacija. Obično kad odu u onu prostoriju gdje pjevaju, neki ugase svjetlo da ih se ne vidi kad pjevaju. Šta radi u toj prostoriji? Pa kad ugasi svjetlo, onda ne znam što rade. Pa rijetko ko to radi, uglavnom veliki umjetnici, onako koji su nešto art, pa onda moraju biti sami sa sobom da bi dobro otpjevali, odnosno da bi izveli to što žele. Ali to je vrlo rijetko. Da li svaki pjevač kad ti dođe kaže joj, boli me grlo baš moram pjevati, a baš sad nisam u formi, odmah da se opravdaju u startu? Imao sam slučaj, neću spominjati ime, čovjek je nažalost pokojni, ali veliki pjevač i strašno me radovalo, nakon dugo godina, nakon što nije pjevao, se vratio i bio sam strašno uzbuđen, obzirom da je još 60. godina bio veliki pjevač i dan danas kad se spomene njegovo ime, ali zbog ovog slučaja neću spominjati ime, bio sam strašno uzbuđen čut kako pjeva uživo. Međutim, 3 dana smo u stvari pokušavali snimiti, tek smo 3. dan nešto snimili i prvi i drugi dan je bilo ne mogu sad baš nešto. Eto, tako da ima takvih situacija sa velikim pjevačima. Pretpostavljam da je kod njega bio slučaj dugog nepjevanja, pa možda malo i uzbuđenje i s njegove strane nakon dugo vremena što će pjevati. Ali ima, ovih mladih bude, ali to je uglavnom sve psihološki, nije to stvar grla, nego ljudi se malo uplaše kad nemaju puno iskustva, za razliku od ovih nekih koji dođu pa i šale pjevaju, ne? Koji znaju da ne znaju pjevati, pa baš ga briga odvali, ali... Inače, moram se pohvaliti da je Tihomir moj producent već od 2000. godine, već zadnjih 15 punih godina sam radio isključivo s Tihomirom, par pjesama, još nešto sa Branimirom i sa Dragijanijom, ali Tihomir je zaslužen i za moju novu pjesmu Preći sam do Poljbica, to ćete sada vidjeti nakon ovog intervjua i spot za tu pjesmu. Tihomir... Nisam vidio spot. Zato što je neviđen. Tihomir, najljepše ti hvala što si bio gost, bit ćeš nam opet i evo, možeš pozdraviti sve gledatelje. Pozdravljam sve gledatelje Z1 i svih televizija koje prenose ovu emisiju. I dođite mi u goste. Pozdrav iz Gold Cafea. Dragi gledatelji, bilo je to sve što smo vam pripremili za ovaj tjedan.
Vidimo se za točno 7 dana u isto vrijeme na istom mjestu. Do tada, lijepi vam pozdrav.